Ja bih samo htjela reći da sam malo zabrinuta vezano na postotak žena u ukupnoj nezaposlenosti koji ponovno raste. A isto tako nije mi jasno da nam mladi odlaze, da gospodarstvo vapi za radnicima, a da zapravo broj ponuđenih radnih mjesta u ovoj godini dakle je u padu u odnosu na prošlu godinu. To je zapravo jedan nonsens koji se primjećuje i na državnoj razini. Ja bih zapravo htjela predložiti da ovo izvješće sljedeći puta svakako raspravi Gospodarsko-socijalno vijeće Varaždinske županije, da da svoje mišljenje, posebno vezano na pitanje gospodarstva Varaždinske županije. Mi smo se ponosili i MIV-om i onime što je ostalo od našeg gospodarstva, da Bobić, zapravo da je Varteks stao ponovno na, rekli bismo koliko toliko, na zdrave noge. Strašno je to što je Bobić šaptom pao i mislim da s ove govornice moramo reći da je neprihvatljivo i neshvatljivo da se gase firme koje imaju vrijedne ljude, koje imaju proizvod koji se traži, koje imaju tržište, koje imaju kupce, a da zapravo propadaju. I moramo reći da je onda to pitanje samo ljudskog faktora i nesposobnosti uprave. Mi na to utjecati ne možemo, ali mislim da Gospodarsko-socijalno vijeće mora sada vidjeti kakva je situacija, šta će biti s MIV-om, ipak je to puno radnika, i vidjeti u budućnosti gdje i kako sa svojim ingerencijama pomoći koliko se može, odnosno sa mišljenjem, ipak je to jedno tijelo čije će se mišljenje respektirati. Hvala.